Vrlo bitna stvar tako je za arapski jezik. Jeste da arapski jezik za muslimana najbitniji jezik, prije engleskog. Nama je Dunjaluku ovdje najbitniji jezik engleski jezik, jer je engleski jezik postao utjecajan jezik u svijetu i faktički danas koga ne poznaje, ubraja se ljude nepismene. Ljudi koji nisu svjetski ljudi, ako ne poznaje engleski jezik. I mi smo prisiljeni da u svakodnevnom svom životu izučavamo engleski jezik. Izučavanje engleskog jezika dobijemo jednu lijepu stvar, a to je da se možeš naći u životu gdje god da odeš. I da razumiješ najutjecajniju silu danas na Dunjaluku, to jest Ameriku, i sve što oni radi danas na Dunjaluku. Ali izučavanje arapskog jezika razumiješ riječ svog gospodara, riječ svog poslanika. I to za vjernika treba da bude poseban poticaj. Da razumiješ Kur'an. To je nešto posebno. To se ne može nikako mjeriti. Ja imam izreku, ja za sebe kažem, sve bi na životu svom dao sem arapskog jezika. Sve što sam stekao u životu, svega bi se mogao odreći sem arapskog jezika. Jer to je jedno bogatstvo koje je neopisivo. Arapski jezik je jezik, vrlo star jezik. Vrlo jak jezik. Jezik poezije, jezik raznih nauka vezanih za islam, da ne govorim, tako dalje. Tako da jezik kao jezik sam za svakog vjernika treba da bude poseban poticaj da bi da kažem, izučavao i naučio arapski jezik.